Sestre i braćo, nalazimo se na vrhuncu kalvarijskog brežuljka. Što nas pratilo u ovome usponu? Na početku naše hoda bio je križ. Iza tog križa išli smo mi, želeći, noseći svjetlo u rukama. No, vjetrić koji nam je godio, on je gasio ovo naše svjetlo. Trebalo uložiti truda da bi se svjetlo sačuvalo. U ovome hodu uspona na Kalvarijsko brdo molili smo krunicu, slušali dijelove iz muke Isusove, po čitanjima iz Biblije i pjevali pjesmu. Što nam želi to sve reći? U noći smo, na početku ovog dana, napustili svoje domove. Išli smo putevima i po asfaltu, i po šumi, i po livadama, a i po blatu, da bismo došli ovamo u Mariju Bistricu. Prošli smo i kod buđenje jutarnje zore, kroz sunce koje je grijalo, možemo reći, neugodno, na putu prema Konjšćini i Vinskom vrhu, da bismo ovdje u smiraj dana u svetištu Majke Božje Bistričke, spustivši se s Vinskog vrha, uspjevanje pjesama Mariji u čast i molenje krunice, slavili Eukaristiju i sada se ovdje našli. Krenuli smo u noć, a ovu noć koja je pred nama želimo rasvijetliti svjetlo. Hoćemo reći, ovo svjetlo je Isus. On je tu da nam pomogne rasvijetliti noć naših muka, problema i patnji koje nas prate u životu. Ali nositi Isusa kao svjetlo kroz život pun opasnosti teško je. Kao što bilo teško sačuvati svjetlo ove svijeće od vjetra koji je gasio, tako možemo reći, proći ovim svijetom, želeći ostati svjetlo, biti dobar i plemenit čovjek, Isusa u srcu nositi, njegovu ljubav svjedočiti nije lako. Ima mnogo tih oko nas koji nam žele to svjetlo ugasiti, Isusa iz našeg srca otjerati. No, mi želimo s Isusom putovati. Mi želimo u tamo ovoga svijeta Isusa svjetlo unijeti. Kada jedan starac umirao, tada je poručio da djeca budu pokraj njega uz njegov samrtni krevet. I djeca stajala i promatrala svoga oca. Bilo je predvečer, sunce na zalazu, otac odjednom reče djeci, upalite svjetlo. Oni kažu, tata, pa još sunce sija. On im reče, upalite svjetlo, jer meni dolazi tamo, gasi se moj život. I upališe svjetlo. I tada im otac reče, molite. Molite za mene, za moju dušu, da iz tame
opet dođem u svjetlo. I djeca su kroz suze molila uz krevet oca koji umirao. I kada su već njegovi zadnji dasi išli kraju, tada otac kaže, ugasite svjetlo. A djeca kažu, tata, pa sada već noć. On im reče, ugasite svjetlo, jer meni se zapalilo vječno svjetlo. I iza tih riječi rekao djeci, djeco, doviđenja, vidjet ćemo se na drugoj obali. Da, Isus je to svjetlo koje nam se zapali onda kada se ugasi naše ovozemaljsko svjetlo. Nalazimo se na Kalvariji. Kalvarija je mjesto ljubavi. Kalvarija je škola gdje čovjek uči kako ljubiti, kako svjetlo drugima biti, kako drugima pomoći i za drugog se žrtvovati. Isus je to pokazao, a Marija je ta koja je bila uz njega. I mi želimo ovaj dan na Mariji Bistrici završiti s Marijom i Isusom. Sa jednom željom, da svaki od nas bude malo svjetlo. Svjetlo u svome domu, u svojoj obitelji, među ljudima s kojima se družimo, koje na putu susrećemo, s kojima radimo. Da budemo malo svjetlo dobrote. Jedna djevojčica, kao medicinska sestra postavši u bolnici, a prije bila gubava, nije samo pomagala bolesnicima svojim znanjem, nego još više svojom dobrotom, lijepom riječi i darovanim osmijehom. Tako da su bolesnici nazvali tu medicinsku sestru, ti si naše malo sunce. Da, svakog dana, kada je ona bila na odjelu, bilo je sunce među njima, među bolesnicima. Međutim, sestra rano je umrla od raka i tada su bolesnici rekli, ugasilo se naše malo sunce. A drugi bolesnik reče, zapalilo se naše veliko sunce, jer sada će nas ona još više svojom dobrotom obasjavati kad nas je tjelesno napustila. Budimo i mi ti na zemlji malo sunce, a kada se ugasimo, da budemo za ljude koje ćemo ostaviti za sebe još jače, još sjajnije i ljepše sunce. Neka Marija bude uz nas da se svjetlo Isus u nama ne ugasi, nego da On, nas spasitelj i prijatelj, putuje s nama, a ona da bude kao majka lijepe ljubavi, uvijek uz nas svojom ljubavlju i svojom dobrotom. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaš i na početku, tako i sada i vlaka uvijek i vijekova. Majko Božja Bistrička, moli za nas. Marijo, Kraljice Hrvata, moli za nas.